prioriteti su definirani. Najvažnije je da pokušamo naći model i mehanizam kako da porastu neto plaće svima, a osobito onima sa najnižim primanjem. A taj model trebao bi izgledati ovako. Mjere našeg djelovanja će biti u daljnjim rasterećenjima, tu mislim i na poreze i na doprinose, i na taj način bismo se jednim cjelovitim paketom izašli pred Hrvatski sabor. Ja vjerujem da će nas zastupnici u tome podržati, da bi od 1. siječnja uz jedno razdoblje prilagodbe svih aktera, to je listopad-prosinac, mogli imati dovoljno vremena da od 1. siječnja svima porastu neto plaće. Ovu poruku premijer je poslao jučer s obilježavanja obljetnice Bljeska iz Okučana. Da je povećanje neto plaća nužno, slažu se i sindikati. Male i nedovoljne plaće problem su većine hrvatskih radnika koji zbog inflacije ne mogu podmirivati neke od osnovnih životnih troškova. Poruka je koja je jučer poslana iz Zagrebačke tvornice gdje su sindikati obilježili praznik rada. S njom se slažu i brodski sindikalisti. Prava poruka je porezno rasterećenje, porezni odbici država mora omogućiti da plaće rastu i s druge strane proizvođači moraju zaustaviti rast cijena, a trgovci moraju, oni će to napraviti svakako jer ljudi sve manje kupuju, sve manje idu u centre i neke cijene već sad padaju. Tome to je jedino rješenje, znači ne možemo riješiti nijednu krizu u Hrvatskoj samo sindikati ili vlada, jer moramo svi zajedno. Da je sada pravi trenutak da se riješi pitanje plaća potvrdio je i premijer, jer kako je istaknuo, ekonomska situacija i više je nego stabilna. Mi smo lani imali rast od 6,3%, preklani od 13,4%. Ove godine smo povećali projekcije na 2,2%, imamo više od 1.600.000 ljudi koji su zaposleni, stopa nezaposlenja je ispod 7%, držimo investicijski kreditni rejting kod sve 3 svjetske agencije. Imamo na raspolaganju za ovo desetljeće onih velikih, ogromnih 25 milijardi eura bespovratne pomoći kroz 7-godišnji proračunski okvir Unije i kroz, naravno, instrument EU iduće generacije. Krize smo, naveo je, prebrodili, a kao najveći zalog daljnjeg napretka naveo je već sada odlične turističke pokazatelje. Već je jasno, oni to odmah vide i prepoznaju, brojevi za prva 3,5 mjeseca, 4 su takvi da će nam ova 23. biti bolja i po prihodima nego 22. a i po dolascima i noćenjima nego 2019. Dakle, očekujem jedan snažan doprinos hrvatskog turizma i s njime povezanih gospodarskih djelatnosti rastu BDP-a. Sindikati od vlade imaju 3 zahtjeva. Prvi se tiče zakona o reprezentativnosti udruga poslodavaca i sindikata, drugi je da se ojača državni inspektorat, te da se više potiče gransko kolektivno pregovaranje. Mi u Hrvatskoj idemo u tom smjeru, to traje dugo. Mi sad ulazimo u fazu pregovaranja granskih kolektivnih ugovora. Znači, mi dolazimo do faze kad ćemo se zajedno s poslodavcima na razini Hrvatske dogovoriti za prava radnika. I to je dobra priča i hrvatsko gospodarstvo može ići u dobrom smjeru samo ako svi zajedno surađujemo. A povećanje plaća za sve zajednički je cilj na čijoj realizaciji mogu zajednički i raditi.